U svom sportu najviše volim to što sam sama odgovorna za svoje uspjehe i neuspjehe. Sama pala, sama se ubila. Ja treniram 6 puta tjedno, sam ovaj pucački dio, a još onda 3-4 puta tjedno imam fizički dio. Disanje je dosta bitna stavka kod nas, zato jer prije svakog metka se disanje zaustavlja. Na određeni broj sekundi, zavisi kako kod koga, ali recimo ovako okvirno 20 sekundi. U mom sportu je konkurencija strahovito velika. Na svjetskoj rang listi prvih 30 može osvojiti zlato. Ne medalju, nego zlato. Meni je bitno da ja na kraju pobijedim samo sebe. Uspon na vrh sportskog olimpa uvijek je najveći izazov. Ja sam Snježana Pejčić, a olimpijske igre u Tokiju baš su takav izazov. One znaju kako se pobjeđuje. Hrvatske olimpijke za Tokio.